kupi. Jesmo spremni? Dakle, mi nećete uvodno ništa. Ja izjave ne bi dao da nema vas. Evo, prvo pitanje, čitali smo u Jutarnjem listu, dakle, majka Jean-Michela Nicolija, prema navodima Jutarnjeg lista, kaže da je ogorčena vašim postupkom i da nju nitko nije pitao može li njen sin biti na plakatu. Jeste li je pitali? Vidit ćemo dakle što ima za reći i gospođa Lilijen koju poznam, s kojom sam puno puta surađivao. Mogu samo poručiti gospodinu Plenkoviću da je žalostno što se sakriva za obitelji, ali za one koji ne znaju moram reći da i neka zapamti te stvari, da ja nikad ne radim neiskreno i bez podloge stvari, da ovaj most koji nosi ponosno ime Jean-Michela Nicolijera sam odradio na prijedlog Damira Markuša, suboraca Jean-Michela. Jednako tako ovu bistu, jednako tako onu sliku koja 10 godina visi pred mojim uredom autora Damira Kukavice, mog prijatelja iz Imotskog. I nizašta od toga nisam izravno kontaktirao sa obitelji, nego sa suborcima Jean-Michela. Tako je i u ovim prigodama. I pustimo, dakle, politiku, manipulaciju i sakrivanje iza obitelji i brata Pola i Hervea, jer to ima svoju političku agendu o koju ja zbog čuvanja uspomena neću pričati u detaljima koje znam, ali pričam o ljudima, dakle, s kojima sam puno puta bio. Ovdje je tema jedna glavna i osnovna poruka koju sam i jučer rekao i u osnovnim crtama ću ponoviti jer je to zapravo tema, a sve ovo su nekakvi napadi sa strane. Molba, dakle ne uvjet i zabrana, molba svima kojima smeta postrojbe HOS-a, Hrvatskih obrambenih snaga i njihova insignija da zaobiđu Vukovar. To je molba jer smatram licemjernim hodati ulicama ovoga grada, kako sam rekao, gdje imamo ulicu posvećenu dragovoljcima HOS-a, imamo most pripadnika HOS-a, imamo bistu, imamo sliku uredu gradonačelnika pripadnika HOS-a. Drugo što želim poručiti, što sam jučer namjerno rekao, nimalo slučajno, ako ste primijetili, prvo sam istaknuo da svi oni koji će doći odorama HOS-a ili nekim drugim i mjeriti kukuruze da jednako tako zaobiđu Vukovar. Ali vrlo svjestan da će se naći oni, i ja molim vas ponovno pogledajte izvještaje i medijske članke danas i jučer, kažu sa velikim slovom u sloganu. Jedino veliko slovo u tom sloganu je prvo slovo B. Sva druga slova u imenu i naslovu i nazivu Vukovar su isto kon. Ali netko vidi najveće slovo u. Ali vi ste potencirali to slovo jučer, prije nego što je iko to drugi rekao. Pratite li me? Da, ja sam vas čuo, znači, i pratio sam vašu predstavu. Jesu li sva slova isto fonta, iste veličine, osim prvog slova B koje je najveće? Vi niste potencirali slovo K. Pratite li me? A onda vas molim radi javnosti odgovorite da, u pravu ste, to ste rekli. A ja vas pitam zašto ste potencirali jučer to slovo? Zato što, kao i uvijek, postoje ljudi u ovoj državi kojima smeta slovo U u abecedi, kojima, poput Milorada Pupovca, očito smeta i latinica, pa bi valjda Vukovar trebao biti bez slova U, ali u pozadini je zapravo netrpeljivost prema Hrvatskoj. A da ne spominjem, branitelje, hrvatske branitelje grada Vukovara, gdje se čak i nespretni ministar ograđuje od ratne postrojbe i pita se zašto je ona istaknuta. Znači ovdje na ovoj zgradi, evo vam ekskluziva, pa molim ti o njoj pišite, će biti 6 grbovi, 6 autentičnih grbova iz onog vremena postrojbi koje su branile ovaj grad. Zbor Narodne garde, Ministarstvo unutarnjih poslova, HOS-a, 204. Vukovarske brigade, 1. i 3. gardijske brigade. Ali nekome smeta HOS i ja na tragu žrtava, na tragu one slike, na kraju krajeva o čem pričamo, Žarka Manjkasa, pričam povijest, pričam činjenice koje mnogima u ovoj državi
smetaj. Zašto ste vi jučer učinili postrojbu POS-a važnijom od svih ostalih? Ponovno, dakle, niste slušali očito pomno izjavu. Vi ste izdvojili postrojbu POS-a. Pored svih drugih postrojbi koji su branili grad. Mogu li ovako, jeste pomno slušali izjavu? Jeste li čuli ili ja sada izmišljam kad kažem da sam rekao u odgovoru na pitanje da je ta postrojba jednaka sa svim ostalim postrojbama koje su branile grad, ali da se izdvaja zbog pritiska koji se radi na nju u Splitu prije koji dan, oskvrnućem spomenika, pritiskom koji su doživjeli u Kninu, pritiskom koji su doživjeli putem medija, prilikom izglasavanja prekršajnog zakona gdje se nigdje ne spominje ko za dom spremi. Spominju se odredbe o kršenju zakona, remećenja javnog reda, mira, mržnje, ali su neki novinari to iskoristili da izvuku upravo POS, dakle, ljude koji su ovdje stradali u ovom gradu. Kako sada može bilo tko od političkih aktera, od ljudi, od novinara, doći pokloniti se žrtvi Vukovara, ali izignorirati, da pače, pokušati negirati žrtvu tih ljudi. Nije li to licemjerno? Takima nabrojao sam sve otprilike koji su, ja lijepo molim, preporučam, neka zaobiđu grad Vukovar, jer to je naša prošlost. Mi se tih ljudi odreći ne možemo. Svi ovi koji kažu, poput kolege Grbina, ima pravo naravno na svoje mišljenje, koji meni spočitava, pa nisam Vukovar ja, pa naravno da ja nisam Vukovar. Međutim, ja sam prvi čovjek grada Vukovar, ali tko je Peđa Grbinu onda u tom kontekstu? A ja kažem da i za njega ima mjesto Vukovar. Samo mora raščistiti sa svojim stavovima. Jeste li vi, gradonačelniče, zapravo želite reći da onaj tko ne poštuje HOS, ili mojemo reći, kako vi kažete, smeta HOS, da on u isto vrijeme ne može priznavati žrtvu Vukovara i imati potrebu doći ovdje komemorirati? Pa ja iskreno, i hvala na pitanju, da to je moja tema. Kako netko može, dakle, doći na Ovčaru, gdje su pripadnici HOS-a, ubijeni, dakle, Jean Michel je ubijen u bolničkom mantilu kao ranjeni. Kako neko može doći poklonice na Ovčaru, a negirati tog čovjeka?